Održan je prvi međunarodni evangelizacijski i hagioterapijski susret u organizaciji zajednice Molitva i riječ, koji su vodili evangelizatori i mentori hagioasistenti. Susretu su mogli prisustvovati svi zainteresirani za rad u evangelizaciji i hagioterapiji, kao i svi oni koji žele podržati taj rad. Hagioterapija je znanstveno utemeljena terapijska metoda za ozdravljenje duhovne duše kojom se mogu služiti svi ljudi, a da je već odavna prešla granice Hrvatske i mnogima u svijetu postala životni putokaz, svjedoče naši sugovornici. 2000. godine sam se upoznao sa radom profesora Ivančića i to je ključno razdoblje mog upoznavanja s hagioterapijom. A pravi susret dogodio se na jednom velikom seminaru kojeg smo organizirali s našim biskupima, na koje je došao profesor Ivančić, a sudjelovalo je 600 osoba. Od tada su organizirani brojni seminari diljem Njemačke i Austrije. Uspjesi su bili veliki jer su se pacijenti razvijali na duhovnoj razini, bivali sretniji, ozdravljenje se razvijalo drugačije nego samo uz pomoć psihijatrije, psihologije i medicine. U međubiskupijskom sjemeništu okupilo se mnoštvo zainteresiranih iz brojnih zemalja svijeta, od Njemačke, Austrije, Italije sve do Libanona. Prvi puta sam čula za hagioterapiju od mog prijatelja Rodžera, koji je kupio knjigu profesora Ivančića i na Facebooku objavljivao neke citate koji su me zainteresirali. U veljači sam dobila inspiraciju da organiziramo putovanje u Hrvatsku i sudjelujemo na seminaru hagioterapije. Tada sam čula i da je profesor Ivančić preminuo, ali sam imala osjećaj da je s nama i da nam daje podršku u poznavanju hagioterapije. 2015. posjetio sam Međugorje. Kako stalno proučavam teologiju, privukao me naslov njegove knjige. Proučio sam cijeli koncept hagioterapije. Mislim da je konstruktivan i terapeutski učinkovit. Osvještava nas da znamo tko smo i to je proces iscjeljenja koji traje i vodi nas savršenstvu ljubavi, vodi nas Bogu. Hagioterapija nas inspirira, daje nam vremena da si reorganiziramo život, postavimo prioritete, objašnjavaju naši sugovornici, da stavimo Boga na prvo mjesto u našim životima kako bismo zadobili milost i blagoslov. Neizmjerno sam sretna što je ovaj susret rekla bih postao, a nije postao, nego je uvijek išao i sad našli smo se nekako ono, profesor Ivančić je otišao, umro je, šta sad? Pa mi smo znali šta sad, mi ne možemo izići iz ovoga. To je iz nas bujica koja ide, koja ne može stati. Dobro ne može iz čovjeka ne prestajati ići, odnosno ako je ona našla svoj izvor u Bogu. I ta dobrota se mora izljevati, htjeli mi ili ne htjeli. Ali još kad smo čuli kako je svijet vapio, Europa vapila, da li će biti ponovni susret, da li će biti studij, šta će biti poslije kad je profesor umro, kad je otišao. I zanimljivo, to je veliki odgovor ljudi koji pokazuje sve zapravo, koja je potreba zapravo jednoj Europi i jednom svijetu. Velika je potreba, svaki čovjek nosi istu muku, gdje god on bio. U tom procesu bitan je hagioasistent, osobe koje su imale tu privilegiju učiti uz profesora Tomislava Ivančića. Ono što je on nama uvijek govorio, da pravi hagioasistent budući, jel ako smo u formaciji, će zapravo to biti ako je na dnevnoj razini hagiopacijent. Ali onaj kojemu on treba kao pacijent doći je Isus Krist. On je lijek i liječnik i na neki način je tu krenula cijela naša formacija. Sigurno da smo mi kroz profesorova i predavanja i seminare i radioemisije nekako čutili da govori osobno nama, da prepoznaje i otkriva naše patnje i da s druge strane nam govori ono što nam se čini da našu negdje nutrinu liječi. Tako smo mi mahom svi došli iz neke vlastite potrebe i interese da proširujemo naša znanja i edukacije kojima smo bili u nekim možda kompatibilnim strukama, pa u potrebi, u pomoći, u radu sa djecom, mladima, socijalno ugroženima ili pacijentima kao liječnici. Naprosto smo vidjeli potrebu proširivanja naših znanja. Da je čovjekova duhovna dimenzija jako važna za njegovo ozdravljenje priznala je i medicina, a jednako je važna i za njegovo ostvarenje cjelokupnog života.
Duhovnost se izgrađuje kroz evangelizaciju, seminare, preko žive riječi proživljene kroz iskustva. U ovom slučaju hagioterapija pomaže čovjeku posredovati istinu o njemu i potaknuti ga da se otvori toj stvarnosti.